Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Autosugestija je vrlo efikasna tehnika lucidnog sna i vrlo je jednostavna za upotrebu. U ovome videu objašnjavaju se različite vrste autosugestije i kako ih koristiti korak po korak. Ukratko, autosugestija sugerira cilj. Zvuči vrlo jednostavno, zar ne? Tako je, jeste jednostavno. Da biste pokrenuli lucidne snove putem autosugestije, primijenite je neposredno prije odlaska na spavanje. Nakon toga izbjegavajte raditi bilo šta drugo. TV, mobilni telefoni ne bi trebali biti dostupni. Zato idite na spavanje. Najbolje je imati dnevnik za snove pri ruci, da zapišete nadolazeći lucidni san i učinite sljedeće. Pripremite se za spavanje i radite sve večernje stvari, kao i pripreme za rane i jutarnje zadatke. Mislim poput, još moram postaviti alarm, ili sutra ne smijem zaboraviti ponijeti XY sa sobom. Ne odvraćajte pažnju od cilja, sanjajte lucidno. Pripremite sve i lezite u krevet. Pogledajte svoje dnevne događaje i zaključite sa njima. Dan sada zauzima zadnje mjesto, a brat san sada zauzima njegovo mjesto. Napregnite mišiće nekoliko puta i ponovo opustite ovu napetost. Sada nekoliko puta duboko udahnite i izdahnite. Sa svakim udisajem i izdisajem, ne samo da zrak napušta vaše tijelo, stres također bježi. Sa svakim udisajem sve se više opuštate i tijelo postaje sve teže. Sa svakim udahom tonete dublje u krevet. U svom umu ili govorite na glas, izgovorite kratku rečenicu koja opisuje vaš cilj. Želite lucidne snove. Na vama je kako ćete formulirati ovaj prijedlog. Evo nekoliko primjera. Čim sanjam, svaćam da sanjam. Danas imam lucidan san ili noćas želim svjestan san i tako dalje. Ponavljajte afirmaciju sve dok ne zaspite. Ne brinite ako odlutate nakon nekoliko ponavljanja. Samo se saberite i usredočite se na svoj prijedlog. Važno je da nesvjesno također prihvati prijedlog, nego da ga svjesno izgovorite svakim ponavljanjem ili da ga svjesno mislite. Ako u tome ne uspijete, sve dok nesvjesno ne zaspite, to nije problem. Glavna stvar je da ste fokusirani na svoj cilj, ponavljate rečenicu i radujete se nadolazećem lucidnom snu. Važno je na kraju napomenuti da rijetko ko uspije izazvati lucidne snove već prvi put, izuzev ako se ne bavi sa istim. Ali ne gubite nadu. Nakon već par dana prakticiranjem ove tehnike i kombinirajući je sa drugim tehnikama, zasigurno ćete već postići svoje prve namjerno izazvane lucidne snove. Još je važno da napomenem
da tokom dana izdvojite vremena baveći se lucidnim snovima, tako što ćete čitati na tu temu, gledati videa i razgovarati sa prijateljima na temu lucidnih snova. Ja od kada sam počeo snimati videa na tu temu, mogu reći samo da mi je puno lakše da uđem u lucidne snove. Znači, vrlo je važno zaokupirati svoj um lucidnim snovima. I'm gonna lead you through it. So buckle up. How does that feel for you?